Evo, imate li već neke kandidate, ja se već razgovara o tome? Dakle, ono na što smo bili koncentrirani do sada i više puta sam o tome govorio je da smo inzistirali da se taj poziv uputi. I ajde, napokon je i upućen, ironijom sudbine, nakon što je sucima u stvari istekao mandat. Mandat se može produljiti za još 6 mjeseci, to je učinjeno, tako da nam je rok u kojem ih moramo izabrati 12. mjesec ove godine. Sutra će biti objavljeno, u ponedjeljak počinje teći rok. Dakle, rok do kada moraju prispjeti kandidature je taman kad počne ljetna stanka. Za pretpostaviti je da to znači da ćemo tek u 9. mjesecu početi razgovore sa kandidatima. Na pitanje da li imamo neke favorite. Ne, kad se ljudi jave, onda ćemo razgovarati o onima koji su se javili. Dobro, ali bit će potrebno postići nekakav dogovor između vas i HDZ-a, kao i do sada, s obzirom da je potrebna dvotrećinska većina. Do sada, ajmo se ne lagati, to je bilo tako da jedni predlože i jedne, ja tebi dam ovoga, ti meni ovoga, jel? Ono što je normalno kada je potrebno postići dvotrećinsku većinu, da će se o tome razgovarati. Ja u tome ne vidim ništa sporno. Ono na čemu ćemo inzistirati, da to budu ljudi koji su se dokazali u svojem radu i koji će jamčiti da će se neke stvari u funkcioniranju Ustavnog suda promijeniti. Imamo neke primjedbe na način, odnosno imamo neke primjedbe da se ne lažemo, na odluke koje su donesene. A ja sigurno neću bježati od toga i mislim da je to najnormalnije u svim zemljama koje imaju izbor sudaca Ustavnog ili Vrhovnog suda u svojim predstavničkim tijelima, da želim da tamo uđu ljudi koji zastupaju određene stavove. I to su bila pitanja koja sam kao član Odbora za Ustav godinama postavljao sucima Ustavnog suda. Primjerice, prije 8 godina kada smo birali 10 sudaca, bilo je preko 40 kandidata, ako me sjećanje ne vara. Svakome od njih sam postavio pitanje, recimo, da li je normalno da se predmet drži u ladici 20 godina. To su isto neke stvari koje ne želimo da se na Ustavnom sudu događaju. Druga stvar koju je potrebno promijeniti, s obzirom da kod vladajućih ne postoji volja da se u tom dijelu Ustavni zakon o Ustavnom sudu mijenja, je pitanje javnosti rada Ustavnog suda. S obzirom da je očito da se to neće postići izvana, neke stvari će se morati postizati iznutra. Tako da je jedno pitanje koje sad unaprijed najavljam kandidatima kada budu dolazili na Odbor za Ustav, koje će barem od mene dobiti, je koliko je njihovo viđenje javnosti rada Ustavnog suda. Dakle, po zakonu postoji mogućnost da stvari budu javne. Sadašnji predsjednik to nije htio. Ja sam nekoliko puta kad smo stvari podnosili u Ustavnom sudu tražio da se o tome provede javna rasprava, niti jednom to nije prihvaćeno. Dakle, jako je puno stvari koje u radu Ustavnog suda treba promijeniti. Ovo je tek jedna od njih. Tijekom kampanje za parlamentarne izbore, predsjednik Republike u nekoliko navrata, osim što je naravno vrijeđao postojeće suce, on je i u nekoliko navrata čak rekao da mi ne treba Ustavni sud. Dijelite li vi tako mišljenje? Dakle, Ustavni sud ne mora postojati, mi imamo zemlje koje ga nemaju. Ali u tom slučaju mi moramo promijeniti odredbe i našeg Ustava i našeg Ustavnog zakona o Ustavnom sudu kako bi se pojedine ovlasti prenijele na druga tijela. Dakle, dok tu stvar ne napravimo, mi sa Ustavnim sudom funkcioniramo i dok ne promijenimo način izbora, funkcioniramo sa ovakvim sustavom, što znači da ćemo se itekako morati potruditi da unutra uđu ljudi koji će svoj posao raditi bolje nego što je to bilo do sada. Iako, da ne griješim dušu, bez obzira što se sa brojnim odlukama Ustavnog suda u postojećem sazivu nisam slagao, a Bog me to neslaganje nisam niti krio, postoje određene stvari gdje je ipak došlo do određenog pomaka. Jedna od njih je primjerice način na koji se Ustavni sud postavio u predmetima koji su se ticali prava na slobodu govora. Ako bih nešto pozitivno morao izdvojiti, onda bi to bilo to. Druga stvar koju bih pozitivno izdvojio je svakako da napokon imamo i izdvojena mišljenja pojedinih sudaca koje pokazuju da neslaganje nije samo to, već i potkrijepljeno određenim stavovima, a
kad bih krenuo nabrajati ono što ne vidim kao dobro u Ustavnom sudu, mislim da bi ta lista bila daleko, daleko, daleko duža od ove. Dobro, ali da li smatrate da nam, s obzirom na postojeće stanje, treba funkcionalan Ustavni sud? Dok ne promijenimo Ustav, to je... Ma, vi ste me pitali da li je to moguće. Moguće je ako se promijeni Ustav. Ako Ustav nije promijenjen i Ustavni zakon o Ustavnom sudu nije promijenjen, mi moramo imati instancu koja će donositi odluke u određenim stvarima. To je jasno kao dan. Međutim, nećemo, i razgovarao sam s drugim kolegama iz oporbe i dobar ih dio dijeli takav stav kojeg ću vam sada izreći, to ne znači da ćemo pristati na trule kompromise. Jednom smo grešku napravili, drugi put nećemo. Što to znači? To znači da ako se bude insistiralo sa druge strane, ucjenjivalo sa imenima i tražilo kruha preko pogače, da mi na to pristati nećemo. U krajnjoj liniji, ne mora se niti izabrati svih 10, Ustavni sud može funkcionirati ako ih od 13 ima 7, jer u tom slučaju sud ima kvorum i može donositi odluke. Predsjednik vlade, dakle, još je jučer dao ponovno na znanje da neće biti nabavljena suradnja sa predsjednikom države do kraja ovog mandata. Što ukoliko Zoran Milanović osvoji drugi mandat, što očekujete od tog nastavka suradnje? Čaka i Banski dvor, hoće li dalje sustav biti ponovno blokiran ili treba doći do nabavljene suradnje? Pa kršitelj Ustava Andrej Plenković je sada pokazao prijezir prema Ustavu Republike Hrvatske. Dakle, on koji proziva druge je sada pokazao da ne želi poštivati Ustav zemlje u kojoj je predsjednik vlade. Ako ti Ustav definira da u nekim stvarima postoji suodlučivanje između predsjednika Republike i vlade, onda to moraš poštovati ili si ti kršitelj Ustava. Dakle, Andrej Plenković je danas pokazao da je kršitelj Ustava. Lako je titulirati druge, ali evo sada odgovaramo na isti način. On je kršitelj Ustava. Crno na bijelo, sam je to rekao. Možete nam prokomentirati to možda malo situaciju sa domovinskim pokretom i gospodinom Bartulicom? Evo, jeste li vi doživjeli da se on ispričao? Nisam. Što kažete na to sve? Pa kažem da je njegovo postupanje ispod svake razine, da je to sramotno i da ako se pitamo zašto je narušeno povjerenje građana u politiku, onda treba samo pogledati Bartulicu. Još samo jedno pitanje, već smo o tome pričali prošli tjedan, ali ako nam možete još jedan put odgovoriti na pitanje, ukoliko Klub nacionalnih manjina predloži Milorada Pupovca za predsjednika odbora za ljudska prava nacionalnih manjina, hoće li SDP glasovati za njega? Moj se odgovor tu nije promijenio od onog kojeg sam vam dao prošli put. Mi smo s naše strane uputili smo prijedlog ne samo za mjesto potpredsjednice tog odbora, uputili smo i prijedlog za članove. Mi smo se sa kolegicama i kolegama iz oporbe usuglasili oko rasporeda i u drugim odborima, pa tako i u tom. Sada je na vladajućima da daju svoje prijedloge. Kada dolaze prijedlozi ovlaštenih predlagatelja, uobičajeno je bilo da se takve prijedlozi podrže. A upravo sam vam to rekao. Ako možeš samo jedno pitanje nastavno na ovu priču gospodinu Bartulici, tvrdi da mu se prijatelj smrću. Jeste li vi primali prijatelj smrću i kako ste reagirali? Pa, bilo je i u ovoj izbornoj kampanji plakata na kojima su pisali Peđa umri i slično. Mislim, za razliku od nekih drugih dužnosnika, ja u takvoj situaciji nisam dobio zaštitu. Ako gospodin Bartulica ima prijetnje smrću, nekih prijavi nadležnim tijelima i nadam se da će brzo postupiti i otkriti počinitelje, a onda ih sukladno zakonu kazniti. Ako doista ima prijetnje smrću. Hvala.